dijelit će se dobit između jedinica lokalne samouprave i države, tako da zapravo i država i jedinica lokalne samouprave moraju odlučiti i o modelu na koji će se, odnosno kategorijama na koje će se primjenjivati ovaj zakon. Mislim da je ovo dobar zakon, mislim da će on potaknuti mnoge da idu u trajni najam sa svojim nekretninama i da će mnoge mlade obitelji, mladi ljudi koji se žele osamostaliti dobiti priliku da iznajme nekretninu po prihvatnim cijenama. Također vjerujem da će ova mjera potaknuti i sve one koji se bave stanogradnjom da se spusti cijena kvadrata. A svi oni koji su danas, ovih dana, ovih godina ulagali milijune i milijune eura u nekretnine, neka malo vrate državi ono što je Hrvatska država dala. Dakle, neka godišnje plati nešto poreza koji se onda može opet usmjeriti prema onima najosjetljivima i najpogođenijima, znači za socijalima.